Prošlogodišnji prvaci regije, Župa Blaženi Alojzije Stepinac Hebranga nije prošla skupinu, te su poraženi od gostiju iz Vođinaca i Osijeka. Te dvije ekipe međusobno su odlučile tko će u finale iz skupine B, dok je na kraju pobjeda sa 6-3 pripala Župi preslavno ime Marijino iz Osječkog Donjeg grada. U drugoj skupini je Župa Duh Svet iz Malog Pariza u posljednjim sekundama utakmice poražena od prošlogodišnjeg finaliste Župe Svetog Antuna Padovanskog iz Topole sa 1-0, da bi Brođanima pobjeda izmaknula i u susretu protiv Župe Snježne Gospe iz Đakovačkih Selaca, protiv koje je završilo 4-4. Na kraju su zbog bolje gol razlike Brođani izborili drugu poziciju u skupini A, te susret za treće mjesto protiv vrlo dobre Župe Kraljice Svete Krunice iz Vođinaca. Mada ipak u prvoj utakmici smo kiksali pad koncentracije u zadnjoj minuti, isto tako se moglo dogoditi i u drugoj, ali eto na sreću nismo izgubili, kasnije se eto rezultati poklopili i sad igramo za treće mjesto. Mada nam fali dosta sada igrača, neki su morali otići sa željom igrati svoju utakmicu, neki su se ozlijedili, tako da naš najbolji strelac i najbolji igrač Bruno Vuković je ozlijeđen, eno ga tamo, a nažalost ne može igrati i to nas je izgleda i koštalo. Utakmica je bila za finale, ali nismo uspjeli. Dobra, uglavnom utakmica, imali smo igrača više. Ne iskustvo je moje ekipe, dečki ne igraju, svi igraju veliki nogomet, tako da čestitam, zasluženo, pobjedili su i sada kažem. Svi smo znači iz sela Mlado Suđinci, igramo za veliki nogomet, tako, amaterski. Na kraju je utakmica za treće mjesto pripala gostima iz Vođinaca, koji su slavili sa 7-4. Vrijedi izdvojiti 5 golova Domagoja Čuka, dok je 2 gola upisao Ivan Božić. Kod slavonsko-brodske Župe iz Malog Pariza je 2 gola zabio Mijo Čondić, a po jednog Danijel Dobrijević i Dominik Matošević. U finale se ponovo, kao i prošle godine, plasirala Župa Svetog Antuna Padovanskog iz Topole, te Župa preslavno ime Marijino iz Osijeka. Najbitnije je ne odustajati, složnost nam je glavna karakteristika ekipe, znači nema predavanja. Svi smo tu jedni za druge, došli smo evo, pokazati se danas što smo uspjeli napraviti u Županji, u našoj regiji. To je veliko postignuće, ali nismo očekivali. Pod prvo, naša je regija jako napeta, evo dobro je da smo dogurali i do vama. Tako. Počeo sam igrati ovo sa svojim prijateljima, igramo iz kvarta i dogovorili smo se da igramo, da želimo ići na završnicu. Dobro smo igrali do sada, nadam se da ćemo u finalu isto biti dobri. Jedini problem što nemamo baš širinu na klupi, došlo nas je malo, što zbog nekih obaveza na poslu, što ljudi su imali nekih privatnih obaveza, tako da pokušat ćemo to finale izgurati pa da odemo na ta 3 dana u Vrbovac. U finalu nije bilo neizvjesnosti, budući su Osjećani slavili sa 4-1, dok je Duvančić u tom susretu postigao 3 gola, a jedan je upisao Dino Maligec. Jedini strelac za ekipu iz Topole bio je njihov najbolji igrač Marko Župarić. Kod nas nema psovke, znači svaka psovka se kažnjava sa 2 minute isključenja, a teže psovke se kažnjavaju sa isključenjem 5 minuta i crvenim kartonom. Svaku utakmicu započinjava sa molitvom, zajedničkom ekipe se stanu u krug na centar i zajedno se mole prije početka i onda kreće utakmica u fair play duhu. Uvijek svako voli pobjediti bez obzira što mi njima uvijek naznačujemo da stave fair play ispred svega, ali uvijek je tu sportski duh je uvijek velik. Prema očekivanju je za najboljeg igrača proglašen Gordan Duvančić iz pobjedničke ekipe, dok je njegov suigrač Dubravko Krček izabran za najuspješnijeg vratara. Domagoj Čuk iz Vođinaca je s 11 golova bio najučinkovitiji strjelac nadbiskupijske završnice Katoličke malonogometne lige, koja će svoje veliko finale imati od 12. do 14. lipnja u Vrbovcu, a tamo će regiju Slavoniju i Baranju predstavljati Župa preslavno ime Marijino iz Osječkog Donjeg grada.